Danas pitamo u ime motokluba Osijek gospodina Zdravka Bošnjaka. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledateljima Društva Hrvatska. Što se sprema? Evo, sprema se 16. moto susreti po redu u najstarijem klubu u Lijepoj našoj na prostorima bivše Jugoslavije. Nadam se da će biti sve odlično, da nas neće neko nevreme zadesiti. Od 15 sati počinjemo okupljanje za natjecanje u kuhanju fiša, gdje ima sada trenutno prijavljeno 46 ekipa. Nadam se da će biti sve u redu, da će biti pobjednici oni najbolji fiševi koji se budu skuhali. Nakon toga idemo sa programom motogitarijade, druga motogitarijada, gdje se takmiče neafirmirani bendovi koji evo, dobili su priliku da izađu iz roditeljskih podruma i garaža na ovu predivnu binu ovdje iza nas i pokažu šta znaju. Tako je, upravo tako. Demo bendovi su posebna priča. Njih je odabrala ovdje podružnica Hrvatske glazbene unije u Osijeku. S nama je Hrvoje Grbeša. Dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledateljicima i gledateljima. Čime ste se zapravo vodili prilikom odabira bendova koji će nastupiti? Pa vodili sam se prvo znači njihovim snimkama. Mi smo organizirali natječaj gdje su bendovi trebali poslati svoje demo snimke. Odredili smo prosudbenu komisiju koja je to stvarno dobro odradila. Odabrano je za ovu godinu 5 bendova za četvrtak, 5 za petak, znači 10 bendova. I što očekuje najbolje, kada će biti proglašenje pobjednika? Tako je, gitarijada je natjecateljskog karaktera, bit će dvije nagrade, nagrada stručnog žirija, to je električna gitara i nagrada publike, to će biti bežični mikrofon. Sjajno, siguran sam da će dobro doći svima koji sviraju, posebice ako su u fazi neafirmiranih sastava. Mi možemo vas svakako dodatno pozvati. Dođite ovdje u Osijek na 16. moto susrete ovdje na lijevu Dravsku obalu i provjerite zašto je ovo posebna motorijada u kojoj se puno priča. I evo još jedan posebni bajkerski pozdrav iz Osijeka. Sve treba pokriti, bez obzira gdje se nalazili. No, ako vam kažemo da imamo mi još mjesto za putovanja, onda je možda vrijeme...